Ako gledate ovaj video, sigurno ste došli u situaciju kada morate promijeniti staru slavinu, a ne znate kako. Ako se radi o ovakvom modelu, morate prije svega ispod umivovnika odvrnuti jednu ili zavisno od modela dvije matice, uz pomoć ovakvog cijevastog ključa, broj 11. Maticu odvrnite u suprotnom smjeru od kazaljki na satu. Naravno, prije odvrtanja bilo kakvi cijevi, ne zaboravite zatvoriti glavni ventil i ispustiti vodu prije odvijanja ovog kutnog ventila. Zatim odvrnite crijevo sa kutnog ventila koje dovodi vodu na slavinu i nježno uklonite staru slavinu sa umivovnika. Kada već mijenjate slavinu, bilo bi dobro promijeniti i kutni ventil. Ako imate ovakvu ili sličnu, prvo je usadite na rupu umivovnika, a zatim sa donje strane dodajte veću podlošku na vijak slavine, pa zatim manju i zavrnite leptir maticom dok ne bude tvrdo pod rukom. A ako sastavljate ovakvu ili sličnu, prvo kroz umivovnik provucite cijevi, a zatim sa donje strane navijte ovaj vijak na podlošku u obliku polumjeseca i stegnite maticom uz pomoć cijevastog ključa. Crvenu cijev spojite na kutni ventil za vruću vodu, ako ga već imate. A ovaj plavi ostavite ovako. Za dovod vode na slavinu spojite ovo crijevo na kutni ventil za dovod vode. Sa ukrasnog dijela skinite plavu foliju i zatim ga postavite na ventil na ovaj način. Na navoj je potrebno namotati malo teflonske trake. A ventil zatim navidati u zid i lagano pretegnuti klještima ili ključem. Ova električna slavina ima fleksibilno crijevo sa dva različita kraja. Širi dio se navrti na slavinu, a uži dio na kutni ventil, kojeg isto malo pritegnite. Ako ste sve pravilno napravili i otvorili glavni ventil, ovo bi trebao biti rezultat bez obzira na model slavine. No, moju još treba spojiti i na struju, koje nigdje nema u blizini. Ali to je jedna posebna priča.